Poštovani sugrađani, rezultatima izbora za Europski parlament dva puta ste me izrazito obvezali da posljednje dvije godine posvetim promociji i zaštiti vaših prava unutar naše nove europske obitelji. Odredio sam dva cilja, afirmaciju Jadranske Hrvatske u Europskoj uniji i aktivno sudjelovanje u kreiranju europske politike prema našem susjedstvu na jugoistoku Europe. Ali moj tim i ja nismo djelovali samo tu, nego svugdje gdje su prilike zahtijevale brzu reakciju u zaštiti vaših interesa. Na čelu sam izaslanstva Europskog parlamenta za odnose s Bosnom i Hercegovinom i Kosovom. Nastojim da Europska unija postane poticaj za brže i korijenite reforme. Zaštita malih proizvođača središte je mojih rasprava u Europskom parlamentu. Upozoravam institucije da poštuju volju većine koja je protiv GMO proizvodnje. Angažirao sam se oko zaštite hrvatskih autohtonih proizvoda, prošeka, terana i istarskog pršuta. Vjerujem da će slijediti primjer krčkog pršuta kao prvog hrvatskog proizvoda zaštićenog u Europskoj uniji. Jednaku zaštitu zaslužuju paška čipka ili brački kamen, na što sam prvi upozorio Europsku komisiju. Oznake zaštite zemljopisnog porijekla treba dakle proširiti i na nepoljoprivredne proizvode. To je razlog zašto sam u Briselu, Dubrovniku i Šibeniku organizirao radionice o procedurama zaštite proizvoda na razini Europske unije. Pored toga, surađujem s malim i srednjim poduzetnicima koji trebaju biti motor oporavka hrvatskog gospodarstva. Branio sam hrvatske gospodarske interese nakon ulaska u Europsku uniju, izlaska iz CEFTA, kako bi naši proizvođači i dalje mogli bescarinski izvoziti svoje proizvode u zemlje regije. Drago mi je što djelujem i kao potpredsjednik međuskupine za mora, otoke i priobalna područja, koju sam s ponosom utemeljio s više od 80 zastupnika u Europskom parlamentu. Zadužen sam za europske otoke. Upozoravao sam na problem malih ribara, čija se kategorija ukinula kao posljedica previda tokom pregovora o članstvu. Pozvao sam europske institucije na prilagodbu zakonodavstva kako bi se sačuvala ta naša jedinstvena baština. Radim da dođemo do boljeg rješenja. Snažno sam se založio i za ukidanje viza za odlazak hrvatskih građana u Sjedinjene Države. Slobodno kretanje građana mora biti preduvjet slobodnom kretanju roba. Zbog toga mi je drago da je u izvješću o TTIP-u usvojen i ovaj moj amandman. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Neka nam svaka iduća obljetnica Europske Hrvatske donese još više dokaza o opravdanosti članstva u Europskoj uniji.